Sarajevski bračni par Alispahić jedna je od nekoliko desetaka porodica na području kantona Sarajevo koji su se odlučili na hraniteljstvo kao privremeni oblik zbrinjavanja djeteta kojem je pomoć potrebna. Oni već 14 godina u svom domu pružaju utočište i ljubav djeci koja imaju potrebu za porodicom. Svo ovo vrijeme nisam imala puno djece u hraniteljstvu jer sam nekih 12 godina u porodici bilo smješteno dijete sa posebnim potrebama. Tako da je to bio razlog zašto ja nisam imala više djece u porodici. I on je sada veliki, samostalan je 22 moje godine i ukazala se prilika da druga djeca dođu u moj dom. U porodici je trenutno smješteno troje djece, brat i sestra 36 godina i beba od 11 mjeseci. Djeci ne treba nešto puno, njima treba igra, treba im veselje, treba im zanimacija i onda je to sve tu, zaista tu ima jako puno posla, troje mali djeci, ali nekako smo to uklopili, izlasci, igra i tako to da se fino posložilo. Oni su jako dobri, vole djecu. Voli i beba njih voli, raduje se kad otvore vrata. Njihova zadaća kao hraniteljske porodice je, kako kažu, djecu pripremiti na pozitivan porodični život. Mi njima treba da ugradimo neke temelje za budućnost. Zaista je ona odgovornost na hraniteljima velika. Mi moramo da procijenimo prije svega svoju snagu koliko mi možemo podnijeti nešto jer djeca dolazi sa različitim traumama, djeca su prilično zanemarene. Nažalost, interes porodica za ovom vrstom pomoći nije na nivou na kojem institucije imaju potrebe za hraniteljskim porodicama. Iz Centra za socijalni rad kantona Sarajevo ističu kako je relativno mali broj porodica zainteresovan za hraniteljstvo. U ovom trenutku djeca su smještena u tek 58 hraniteljskih porodica. Podsjećamo, hraniteljstvo je oblik zbrinjavanja djece bez roditeljskog staranja koja imaju potrebu za hitnim, privremenim ili tradicionalnim hraniteljstvom, odnosno dugoročnim oblikom zbrinjavanja i zaštite, jer biološki roditelji nisu u mogućnosti određeni ili duži vremenski period da brinu o djeci.